Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Zadatak nas saborskih zastupnika nije samo govoriti o nacionalnim temama koje su važne, nego i o lokalnoj problematici koja uvelike određuje živote naših građana. Svi znamo da u našim općinama i gradovima ima puno problema, ima puno nepravilnosti, nezakonitosti. To je posebno slučaj gdje imamo situaciju dugogodišnje vlasti određenih načelnika ili gradonačelnika. Ljudi su pokvarljiva roba, političari posebno ako dugo imaju vlast. Imamo ovdje situaciju jednu na Viru gdje nemamo istog načelnika jer je načelnik pravomoćno osuđen, ali on je još uvijek savjetnik sadašnjeg načelnika sa većom plaćom kao savjetnik od samog načelnika. Politike su zapravo iste. Lokalni vijećnici tvrde, tu je sa mnom Frane Vučetić, da se izvlači sila novac iz općine Vir. Već 2 godine nije donesen proračun. Trebaju se održati prijevremeni izbori za općinsko vijeće, ali i vlada tu i ministarstvo odugovlače sa raspisivanjem izbora, imenovanjem povjerenika. I unatoč tim svim problemima, znate koja je dobra stvar? Dobra je stvar dok ima netko u lokalnoj sredini koji je spreman o tome govoriti, koji je dovoljno hrabar da protiv toga ustane. A s obzirom što se nama zastupnicima događa u zadnje vrijeme, a i vama medijima, evo, ja mogu govoriti iz mog osobnog iskustva, to je da onaj imunitet koji mi saborski zastupnici imamo, koji nas ne bi trebao štititi od kriminala i lopovluka, nego bi nas trebao štititi da možemo u ime građana iznositi njihove bojazni, probleme, upozoravati na nezakonitosti, nas uopće od ničeg ne štiti. Evo, ja sam sada doduše u prvom stupnju izgubio spor ponovo protiv Petra Pripuza. Jedna skandalozna presuda gdje sutkinja kaže da sam ja trebao razmišljati o tome kako će moje riječi biti shvaćene. Pazite, kad jedan političar ili novinar mora razmišljati o tome kako će njegove riječi biti shvaćene. I zapravo se dovodimo u situaciju da moramo ovisiti o tome da imamo hrabre ljude koji će progovoriti o određenim problemima na lokalu, a da mi, evo, moramo biti u milosti ili nemilosti hrvatskih sudova kada govorimo o problemima hrvatskih građana. Ja ću prepustiti ovdje sada riječ Frani Vučetiću, nakon toga bit ćemo otvoreni za pitanja o ovom problemu Vira, ali i ostalim aktualnim temama, i mogu samo reći za kraj, unatoč tim pokušajima da me se financijski iscrpi, jer me se zastrašiti ne može, od borbe za pravnu državu, državu koja će tretirati sve hrvatske građane na isti način, neće odustati.